Mnoge žene koje jako paze na vitku liniju tokom trudnoće po prvi put primjećuju promjene na svom tijelu uzrokovane debljanjem. Kako prihvatiti mijenjanje tijela, a da pritom ne izgubite samopouzdanje? Gotovo svakodnevno mediji nas bombarduju pričama o bogatim i slavnim mamama koje su se svega nekoliko mjeseci nakon porođaja vratile pred TV kamere ili na modne piste jednako ili čak još ljepše i vitkije nego prije. U društvu u kojem je fizički izgled jako važan, trudnoće i tjelesne promjene koje dolaze sa njom mnogim ženama predstavljaju veliku prijetnju. Hoću li se kako i kada vratiti u formu? Hoću li više ikada ući u svoje najbolje farmerice? Prebrzo i preveliko nakupljanje kilograma može predstavljati rizik za cijeli niz komplikacija, posebno kod žena koje su bile gojazne i prije trudnoće. No, kako da strah od debljanja ne pokvari uživanje u trudnoći onima kod kojih zapravo nije opravdan? Za početak, ne brkajte kruške i jabuke. Kilogrami koje nakupljate u trudnoći nisu znak vašeg nemara i nebrige o vlastitom tijelu. Kazaljka na vagi ne pomiče se isključivo zbog nakupljanja masnog tkiva, već i zbog rasta bebe, razvoja placente i plodove vode, porasta volumena krvi i bujanja grudi. Svaka žena mora da se udeblja u trudnoći kako bi osigurala zdrav rast i razvoj svoje bebe. Uvijek imajte na umu da u vama raste novo biće. Osluškujte potrebe svog tijela i udovoljite im kada god možete. Birajte što kvalitetnije namirnice i prihvatite stav po kojem sve što unesete u organizam radite za sebe i vašu mrvicu. Dakle, jedite za dvoje, a ne kao dvoje. Njega tijela i redovno vježbanje, ako je dopušteno, pomoći će vam da brže prihvatite svoj trenutni izgled. Osim toga, daće vam dobar osjećaj da radite sve što možete da bi i u trudnoći što bolje izgledali. Činjenica je da su u trudnoći mnoge stvari nove i neizvjesne. Umjesto da se bojite novih kilograma, prihvatite ih sa zanimanjem. Slikajte se iz profila barem jednom mjesečno kako bi jednoga dana i vi i beba imali prelijepu uspomenu i jasan vizuelni podsjetnik na prekrasno razdoblje vas i vašeg djeteta. Nastale promjene su samo privremene i traju svega nekoliko mjeseci. Šta će biti poslije? Mnogo žena i bez skupih tretmana i vojske stručnjaka tokom dojenja i uslijed obaveza koje sa sobom nosi novorođenče brzo izgubi nakupljene kilograme. Nemojte da se plašite za vaše tijelo. Plašite se za vašu bebu.